Dak ima влияние и ova tragedija na naše odnose pozitivno. Dak ima влияние и ova tragedija na naše odnose pozitivno. Dak ima влияние и ova tragedija na naše odnose pozitivno. Dak ima влияние и ova tragedija na naše odnose pozitivno. Dak ima влияние и ova tragedija na naše odnose pozitivno.